Može, gradonačelniče Penava, prvo danas položili ste vijence i dali svoju počast. Povodu blagdana svih svetih, sutrašnjeg dana kojeg svetkujemo u Republici Hrvatskoj. Danas smo ovdje na memorijalnom groblju ispred grada Vukovara položili vijenac, prisjetili se i odali počast i poginulim hrvatskim braniteljima i civilima, ali jednako tako svim našim mrtvima, budući Vukovar ima takvu prošlost kakvu ima, pa se velik dio naših Vukovaraca nalazi posvuda diljem svijeta, ali i Hrvatske. Ovih dana imamo pojačan priljev ljudi u grad, svima im želim da se kao i svaki godin osjećaju dobro, sigurno, da u pijetetu i dostojanstvu posjete grobove svojih najmilijih. I u tom pogledu mogu i reći da s obzirom kako izgleda grad Vukovar i groblja, koliko truda energije ulažemo u sve skupa, mogu najaviti evo da početkom sljedeće godine, dakle 24. krećemo sa projektom izgradnje kosturnice na upravo novom groblju u Vukovaru. Predsjednik je rekao što je rekao i ja to poštujem kao što sam rekao, poštujem izjavu svakoga. Znači, dijametralno sam slušao ovih dana, jer kroz mainstream se pokušava nagurati i pogurati da zapravo svi su sada protiv. Nažalost, to govori koliko je režim jak u Hrvatskoj i koliko nameće te situacije. Ujedno ste imali anketu na Nove TV koja je pokazala zapravo da je 73% ljudi u ovoj državi smatra apsolutno da to nema veze s politikanstvom, što zapravo i nema. Tako da bih jedino što mogu poručiti, znači ostajem pri svojim izjavama, ne volim ih u pravilu ni ponavljati, su one uvijek odmjerene i dobro promišljene. Ostajem pri svemu ono što sam rekao, dakle, kome smeta HOS, kome smeta Vukovar, stvarno ga molim da zaobiđe Vukovara, nema šta tu tražiti, mislim da je licemjerno dolaziti klanjati se žrtvi Vukovara, a ne klanjati se pripadnicima HOS-a koji su dio te žrtve. A sve ovo drugo što se izvlači iz konteksta, slobodno neka, samo poruka je cjelokupnom hrvatskom narodu i hrvatskim građanima, nemojte se da uplašiti, dođite u Vukovar, to je vaš grad, mi imamo svoje vrijednosti i nosimo taj teret i pritiske svih ti koji pokušavaju prezentirati drugu priču, s tim da naravno kažem i ponavljam, uvažavam i dozvoljavam svako drugačije mišljenje, i to je sve u redu, ali ipak kad pričamo o kontekstu Vukovara, ipak svatko mora dozvoliti da mi u Vukovaru imamo tu prvu riječ, glavnu riječ, naravno da ni unutar Vukovara ne razmišljamo jednako ni unutar kuće, ali da komuniciramo poruke koje su na tragu zaštite tog Vukovara i vrijednosti iz Domovinskog rata, to je tako i teško će nam bilo to uvjeriti u drugačije. Hoćete li u petak biti na sastanku vijeća za ovaj isti pijetet? Ne, neću biti na sastanku. A zašto nećete ako ste prošle godine, iako niste bili član HDZ-a bili? Prošle godine isto nisam bio, pretprošle sam bio, prošle isto nisam bio. Neću zato što, kao što sam rekao i zato vas molim da skrenete pozornost, evo zamolio sam upravo i gradske službe da vam dostave monografiju grada Vukovara. Znači, vijeće za pijetet je nešto što je plod zakona o proglašenju Vukovara mjestom posebnog domovinskog pijeteta, nešto što je ideja mog ureda. Dakle, mene i savjetnika za branitelje, gradonačelnika grada Vukovara. Nažalost, taj zakon, kroz njega se provuklo nešto na što sam upozoravao ministra nekoliko puta, da ne pokušam ni u jednom trenutku zlorabiti taj zakon kako bi preuzeo kolonu sjećanja u Vukovaru, odnosno ukrao je Vukovar. Nažalost, on je to napravio. Nisam htio da iza toga stoje samo moja riječ protiv njegove, nek sam zamolio gradske službe i sve institucije grada da lijepo sroče monografiju prvog dana, kako je nastala u Vukovaru, kako je rasla unutar Vukovara, na nekoliko temelja, od kojih je jednog tadašnje gradsko poglavarstvo, današnja gradska uprava, drugo su udruge hrvatskih branitelja, treće je Franjevački samostan župa Svetog Filipa i Jakova, zajedno sa svim župama koji su se poslije pridružile, i četvrti stup su sve ustanove i tvrtke s područja grada Vukovara. To su stupovi na kojima je nastala kolona sjećanja, to su ljudi, institucije koje su iznijele i stvorile kolonu sjećanja i sve ove godine brinile o koloni sjećanja. Netko si je dao za pravo, tu mislim jasno na gospodina Tomu Medveda i ekipu oko njega, da prije 3 godine proglasi i donese zakon kojim zapravo legalizira krađu. Da
sad imam crno na bijelo monografiju, bez emocija, ovo ponovno govorim, vrlo argumentirano, činjenično, nek pokaže on, vlada, bilo tko u ovoj državi, argumente sa svoje strane, zašto bi netko trebao upravljati kolonom sjećanja i kome ona zapravo pripada. Toliko o podjelama, toliko o svim tim narativima prisutnim u medijima. Ja vas molim, kome god je stalo do istine, dobit će lijepu monografiju sa slikama starim 24 godine, gdje će vidjeti kako je to sve skupa izgledalo kroz povijest, još dok smo bili u tom mostu, po povratku vamo. I onda ćete shvatiti zapravo da kolona sjećanja prvenstveno pripada gradu Vukovaru, Vukovarcima, a onda naravno svim Hrvatima koji su uvijek dobrodošli tu u naš grad, ali ne na način da se legalizira putem zakona građana. Imamo različit reklam u ovoj državi, dakle institucije nisu neovisne institucije, ne rade dovoljno profesionalno, učinkovito i jednako prema svima, nego, nažalost, ta hobotnica je pustila pipke i to je ono što ja vjerujem u velikoj većini frustrira sve nas, a da je i mnogima bio onaj trenutak koji ih je ponukao da donesu odluku da napuste Hrvatsku.